nebu, vidi! To je ptica! Ne, zrakoplov je! To je Superman! Bubnjevi u prašu. Jači od munje, jači od bjesa mora, snažni od orkana, čudesni stranac planeta Kriptona, čovjek od čelika, Superman! Svojom neopisivom snagom, Superman vodi neprekidnu bitku za istinu i pravdu, prerušen uglađenog novinara Clarka Kenta. Fuj, dosta mi je ove maskarade. Jedva čekam trenutak kada ću završiti posao ovdje. Krzatnik, zapovjednik naših podmornica je nestrpljiv. Želi znati položaj američkih brodova. Dobit će ga. Na položaj! Poručniče Fleming. Gospođice Lane. Molim. Uzmite. To su važni spisi. Uništite ih. Američka tvrdoglavost. Dajem vam 10 minuta, zasjetiti ste što ste učinili sa spisima. U protivnom ću vam pamćenje morati rasvijetliti vatrom. Onda? Što onda? Sad je dosta. Zrakoplov s gospođicom Lane već treba ostići do konvoja, ne? Ne mogu sa sigurnošću reći. Saznaćemo i sami za par sati. To je dobro! Što kažete? Kažem da je! Da je to dobro. Upozoravam vas, gospođice, ako ne progovorite, prstom neću mrnuti za spriječiti ove divljake. Prestanite s komičnim ponudama, nakazo. Dobro onda, gada! Ako mi ne kažete gdje su ti spisi, još uvijek mogu! Imam ih! Vaš jenkijevski otpor je bio uzaludan! Brzo, javi podmornicama! Na zapovjed! Looks
Čini se da ovi dolje imaju tulum. A nas nitko nije pozvao, zamislite to. Što je to? Pa to je Flemingov zrakoplov. Iskačite. Javi se, stožer 3X. Zašto nisi na položaju? Gdje! Stožer 3X, javi se! Stožer 3X, javi se! Torpeda 1 i 2 spremna, zapovjedniče. Ministarstvo obrane potvrđuje da je cijela podmornička flota uništena američkim dubinskim bombama. Brodovi su neoštećeni, nastavili put. Praise the Lord, it has the ammunition and willow.